Dobar dan svima. Evo, prije svega želim iskazati nezadovoljstvo uništavanjem dijela hrvatske povijesti, koji nema apsolutno nikakve veze sa NDH, kako se voli prikazati to unutar hrvatskih krugova, unutar javnoj rasprave. Prvi grb ikada pronađen je iz 1495. godine, nalazi se u Innsbrucku. Prvo polje je bilo bijelo. Kraljevina Hrvatska pod Habsburgovcima od 1527. do 1868. godine je imao prvo bijelo polje. Kraljevina Hrvatske Slavonije i Dalmacije od 1868. do 1918. godine također ima prvo bijelo polje. Također zemlje krune Svetog Stjepana 1868. također do 1918. prvo bijelo polje. Tijekom NDH smo imali prvo bijelo polje, a nakon NDH dvije godine se službeno koristio grb Hrvatske unutar SFRJ sa prvim bijelim poljem, ispred kojeg se sam Tito slikao i nije bilo nikakvih problema. Bleiburg, ovaj grb, ovaj simbol je hrvatski simbol. Nije ustaški, nije NDH-azijski, nego hrvatski. Sramota je da u Hrvatskoj danas se rade prijepori oko stoljetnog hrvatskog grba, koji povijesnom trenutku je imao od početka prvo bijelo polje. A ne treba ni zaboraviti prvog predsjednika Republike Hrvatske, Tuđmana, sa svojom lentom koji je došao u Hrvatski sabor sa prvim bijelim poljem. Sve ovo su povijesni dokazi i činjenice da grb sa prvim hrvatskim poljem, odnosno prvim bijelim poljem, nije ustaški. I sramota je da se ovakve stvari događaju, da se ne gledaju povijesne činjenice, nego da se radi proizvoljno na osnovi lobiranja ljevice po Austriji. Hvala.